vidjela sam nadu da bismo napokon mogli okupiti potrebnu kritičnu masu ljudi koja bi mogla početi mijenjati hrvatsku političku scenu iz temelja i vratiti nadu u život dostojan čovjeka u našoj prekrasnoj zemlji. Nadu da ćemo zaustaviti egzodus hrvatskog naroda za boljim životom u neke treće zemlje. Nadu da ćemo se obračunati sa ustaljenim političkim oligarhijama premreženim korupcijom, nepotizmom i inim kriminalnim radnjama koje se samo rotiraju zadnjih 20 godina i izmjenjuju po onoj dobroj staroj sjaši Kurta da uzjaši Murta. Da skratim, nadu za bolji i pravedniji život dostojan čovjeka. Dana 14. siječnja saznali smo putem javnog prostora, a kasnije i putem društvenih mreža, da postoji odluka o našem isključenju iz stranke potpisana od strane glavnog tajnika Danijela Spajića, koji se poziva na članak 14. statuta i svojim dekretom nas isključuje iz stranke. Zamislite, u 2022. godini, kada se svi pozivamo na temeljne slobode i prava koje nam jamči Ustav, predstavljamo se velikim legalistima, velikim demokratima, vi imate čovjeka koji se izdiže iznad svega toga i donosi jednostranu odluku bez da nas je itko išta uopće pitao, bez da su nam rekli što nam se stavlja na teret ili ne daj Bože dao mogućnost da se možda i obranimo i damo nekakav svoj iskaz na dodijeljene nam optužbe. Međutim, glavni problem ove priče je u tome što navedeni članak statuta Domovinskog pokreta ne omogućava gospodinu Danijelu Spajiću da nas kao glavni tajnik Domovinskog pokreta isključi iz rada stranke. To ne može niti sam predsjednik stranke, tu ovlast i mogućnost jedino ima i isključivo sud časti Domovinskog pokreta. Niti smo narušili ugled stranke, niti smo osramotili stranku, što kada ste vi u pitanju nisam posve sigurna, ali obzirom da sam legalistica, eto, pustit ću da sud časti utvrdi sve činjenice. Nadam se da će odgovorni unutar Domovinskog pokreta predsjedništvu, predsjednik i njegov zamjenik nakon ovih saznanja detaljno istražiti ovaj slučaj i o tome obavijestiti kako nas, tako cjelokupno članstvo Domovinskog pokreta i svekoliku javnost o poduzetim mjerama. Jer u ovom slučaju došlo je do grubog kršenja statuta Domovinskog pokreta, kao i do zlouporabe položaja i ovlasti od strane glavnog tajnika Danijela Spajića. Te se nadamo da će se protiv istoga pokrenuti stegovni postupak zbog svega navedenoga, a i onoga što ovdje danas nismo naveli. Ponašanje gospodina Spajića nije i ne smije biti prototip ničijeg ponašanja bilo koga unutar Domovinskog pokreta, kako članova, tako i dužnosnika stranke. Poručujemo mu da bi možda bolje bilo da se bavio virovitičko-podravskom podružnicom Domovinskog pokreta, na čelu koje je i bio koja se raspala kao kula od karata. Ove stvari koje se ovdje događaju, koje nam se stavljaju, nažalost, na teret. Ne mogu vam zapravo opisati kakav je to osjećaj kada odluku o isključenju iz stranke za koju ste dali apsolutno sve i za koju još uvijek dajem apsolutno sve i u koju sam ušao sa srcem, doznate sa društvenih platformi. Zapravo, u cijeloj ovoj priči problem nije ta nestatutarna odluka koja nas je praktički isključilo iz stranke Domovinskog pokreta, nego sam način na koji smo mi saznali za to nestatutarno isključenje. Naime, u toj odluci nas troje se proziva da smo narušeni ugled stranke. A zapravo je jedini krivac u cijeloj ovoj priči gospodin glavni tajnik Danijel Spajić sa još nekolicinom aktera sa područja Zadarske županije i zadarske političke scene na razini Domovinskog pokreta, koji su tu nestatutarnu odluku dijelili između sebe putem različitih društvenih mreža, čime su nam apsolutno narušili ugled, čast, ne samo nas troje, već i svih naših ljudi koji skupa surađujemo u timu i na kraju krajeva naše stranke Domovinski pokret. Doveli su me zapravo u situaciju da ja sada ovdje, pred svima vama, nažalost, moram pravdati taj svoj ugled, obraz, čast, ne samo mene, gospođe Ane i Hrvoja, koji je iz Šibenika, koji danas nije mogao biti sa nama tu. Moram pravdati ugled i čast svoje stranke i mog rada koje sam do sada obavljao stručno, kvalitetno, sve na čast stranke i zapravo svih stanovnika Zadarske županije. Mi svakako odustati nećemo od toga da svi oni koji su odgovorni
za ovaj jedan sramotan i kukavički čin odgovaraju pred sudom časti Domovinskog pokreta.